Ciao. Ja zovem Semir Durak, imam 9 godina, idem u osnovnu školu kad ću unu, treći sam razred. Živim sa mamom i babom i tri sestre. Živim u Mehurićima. Bosna i Hercegovina je lijepa zemlja. Bosanci uvijek poštuju svoju tradiciju i žele da pomognu ostalima kad su i nevolji. Ja sebe vidim kao veselog dječaka koji je uvijek spreman za šalu i pomoć drugima. Ja volim fudbal i volim svoje drugare, zato se uvijek družim s njima, poštujem ih i volim njih zato što oni se druže sa mnom. Ne, puška peruška. Ništa, peška peruška. Pucaš. Puška, peruška. Druge osobe vidim kao nasmijane, sretne i koje uvijek žele meni dobro pomoć, a nekad ih ja vidim kao neka tužna i ja njima uvijek pomognem. Drugi me vide kao veselog dječaka koji veli šalu i igru koju želi uvijek drugima dobro pomoći. Za potrebnu saradnju je potrebno da se družimo, da sarađujemo, da sklopimo nova prijateljstva i da se volimo onako kako jesmo.